Pozdrav svima, dobrodošli u Emiramis kuhinju, moje ime je Ema, a danas ćemo praviti kuglov po najlakšem receptu. Jako je dobro ispao, pa krenimo sa pripremom. U posudu sam najprije dodala 3 jajeta i 130 g šećera. Sve je potrebno dobro umutiti. Jaja trebaju biti svjetlo-žute boje, a šećer se treba potpuno otopiti. Zatim sam dodala 110 ml jogurta i 110 ml ulja. Dodala sam također i 70 ml soka limuna i koricu od jednog limuna. I na samom kraju dodat ćemo 260 g brašna i 2 kaškice proška za pecivo i sve je potrebno dobro prosijati. Uz postepeno dodavanje brašna potrebno je mutiti smjesu. Ovaj dio možete preskočiti, ali ja sam radi dekoracije dodala i 1 kašiku pekmeza, da bude onako sve šareno. Nakon što dodate pekmez, potrebno je sve izmiješati štapićem ili čačkalicom. Nemojte mijesiti da bi se sva smjesa sjedinila, nego da bi ostala onako malo šarena. Nakon toga potrebno je nauljiti i nabrašniti kalup za kuglov. Zatim smjesu pretresti u kalup. Potom u prethodno zagrijanoj pećnici na 180 stepeni peći kuglov 45 minuta. Kuglov provjerite čačkalicom da li je dovoljno pečen. Nakon što se kuglov ispekao, potrebno ga je ostaviti da se ohladi. Kuglov je potrebno staviti u tanjir, isjeći i posuti šećerom u prahu, a zatim poslužiti uz kafu ili čaj. Pogledajte samo kako je lijepo ispao. I to je to od današnjeg recepta. Nadam se da vam je se svidio. Ako jeste, lajkujte, komentarišite, subscribeujte se na ovaj kanal. Besplatno je, a uvijek se možete predomisliti. Vidimo se u sljedećem video receptu.